A s nama je i dalje Boško Picula, profesor na Fakultetu političkih znanosti i Sveučilišta u Zagrebu, gospodine Picula. I ovo je jedna od zanimljivih tema. Koliko se promijenila uloga vojske u turskom društvu? Kolika je sada njezina snaga? Sekularizam i vojska su zapravo dva temeljna narativa, odnosno karakteristike Atatürkove Turske nakon 1923. godine i rekao bih da je vojska u Turskoj kao i vojska u Egiptu bila jamac i tog sekularizma zapravo i brana svim mogućim pokušajima da se turska država i tursko društvo odveć odmaknu od onoga što je postavio njezin osnivač 1923. ključni trenutak je naravno bio neuspjeli vojni puć 2016. godine kada je predsjednik erdogan uvidjevši da se u Turskoj ponovno može dogoditi nešto što je bila gotovo pa pravilna politička situacija tijekom 60-ih tamo do 1980. godine i na taj način se obračunao sa svim onim časnicima i snagama u Turskoj vojsci koji su eventualno mu mogli predstavljati opasnost u njegovu obnašanju dužnosti. Prema tome, današnja Turska vojska je i dalje naravno ustrojena na način kao što je djelovala svih ovih godina, međutim čini čini mi se da su uh, ključni kadrovi u samoj vojsci uh, u ovom trenutku kudi kamo bliži Erdoganu no što je to bilo prije nekakvih 10-15 godina. Međutim, sumnjam da bi vojska mogla početi djelovati ponovno kao politički akter, odnosno da bi se mogla na bilo koji način umješati u demokratski politički proces. Tako da evo, ono što je Turska bila prije nekoliko desetljeća, dakle zemlja u kojoj se sekularizam uh, čuva oružjem, to ipak prestaje biti. Mislim da je demokracija dovoljno snažna da te postavke ustavnog poredka u Turskoj se čuva na samim izborima.